čovjekova smrt nije i konačni završetak života. Smrt je zapravo samo promjena načina života. Berzah je boravište ljudskih duša sve do sudnjega dana. O Berzahu znamo samo onoliko koliko nam govori Kur'an i hadis. U kaburu ćemo biti ispitivani od strane meleka, munkira i nekira. Oni će nas pitati: ko ti je gospodar, ko ti je poslanik, koja ti je vjera, a naša sposobnost da odgovorimo ovisit će o tome kakvi smo bili na ovome svijetu. Nakon proživljenja ljudi će se sakupiti na mjestu koje je odredio Allah dželešanuhu radi polaganja računa za svoja djela na ovome svijetu. Biće to dan suđenja, svako će biti zaokupljen sobom, očekujući trenutak obračuna. Svi ljudi će se sakupiti na jednom mjestu i pojedinačno će polagati račun za svoja djela koja su činili na ovome svijetu. Svako će primiti knjigu svojih djela u kojoj će biti zapisano sve što su činili tokom života na zemlji. Vjernik će svoju knjigu primiti sa desne strane i u desnu ruku, a nevjernik s lijeve strane ili s leđa u lijevu ruku. Zatim će svakome biti predočena njegova djela i donesena pravedna presuda za boravište u vječnom životu. Šefaat jeste poslanikovo alejhiselam zauzimanje za svoj ummet na sudnjem danu. Muhammed alejhiselam na ahiretu će moliti uzvišenog Allaha za oprost grijeha njegovim sljedbenicima, a prednost kod poslanikovog zauzimanja imat će oni koji pored ostalog poslije ezana budu učili dovu u kojoj se od uzvišenog Allaha traži za poslanika alejhiselam počastvovano mjesto u džennetu. Mizan je vaganje čovjekovih dijela prilikom polaganja računa na sudnjem danu. Onoga ko je na ovome svijetu vjerovao i činio dobro, čeka Allahova milost i ulazak u džennet. One koji nisu vjerovali, koji su činili zlo, čeka kazna boravkom u džehennemu. Ljudi će nakon polaganja računa pred uzvišenim Allahom biti upućeni na određena im boravišta. Sirat je most preko džehennema, preko kojeg će svi ljudi morati proći. Stanovnici dženneta preći će ovu putanju brzo i lahko, dok će stanovnici džehennema tokom tog putovanja biti bačeni u vatru. Džennet je boravište na ahiretu koje je Allah dželešanuhu obećao bogobojaznima. Biće to vječna nagrada za dobra djela koja vjernici čine na ovome svijetu. Opisujući džennet, Muhammed alejhiselam kaže: u njemu je ono što oko vidjelo nije, što uho čulo nije i što čovjeku ni na um pasti moglo nije. Džehennem je boravište na ahiretu koje je Allah dželešanuhu pripremio za one koji su mu bili nepokorni kao kaznu za loša djela koja su činili. Neće svi stanovnici džehennema vječno ostati u njemu. Neki će, ako budu vjerovali na ovome svijetu, nakon nekog vremena Allahovom dželešanuhu milošću biti obradovani ulaskom u džennet. Ramadan